gradonačelnik ni nije imao drugog izbora, jer po zakonu o fiskalnoj odgovornosti on, kada već dogovorite otplatu duga, pa niti to se ne vraća, vi morate pokrenuti postupak ovrhe, inače vas netko može kazneno prijaviti zbog toga jer niste zaštitili interes javni novac svih građana. A Varteks je, bez obzira na naše emocije prema njemu, svi mi imamo emocije, znamo koliko nam je stalo, koliko je to brend nekakav, ali to je ipak na kraju krajeva privatna tvrtka koja mora jednostavno opstati na tržištu. Kako je došlo do te situacije u Varteksu? U zadnjim desetljećima mislim da mnogi građani znaju da se tu uzimalo koje kako htio, da su uprave bile takve kakve su bile, ali sad smo tu gdje jesmo.